U izraelskom napadu na civilne objekte u blizini kampa Al-Nuseirat u Gazi ubijeno je najmanje 5 osoba. Riječ je o žrtvama jutarnjih napada kojima je prethodilo neprekidno bombardiranje tijekom noći. Veliki dio infrastrukture potpuno je uništen, što spriječava spasilačke timove da dođu do ozlijeđenih. UN upozorava na katastrofalne uvjete na sjeveru Gaze. Ističu da Izrael namjerno blokira ulazak pomoći, hrane i vode, zbog čega je cjelokupno stanovništvo na sjeveru u opasnosti od bolesti i smrti. Broj poginulih je u stalnom porastu. U nedavnim napadima ubijeno je više od 50 djece. Uvjeti za stanovnike Gaze koji uspiju pobjeći od izraelskog bombardiranja postaju sve teži. Zaliha hrane sve je manja, nedostaje i lijekova. Otišli smo iz kampa Džabalija u područje zapadne Gaze. Nema sigurnog mjesta. Otišli smo pod bombardovanjem. Ovo je nenastanjivo mjesto. Nema hrane i pića. Situacija je vrlo teška i tragična. Ljudi su iscrpljeni, umiru od gladi. Nema hrane ni skloništa. Od jučer pokušavamo da nabavimo kamion s vodom za piće. Situacija je izuzetno loša. Nemamo ništa. Moja kćerkica ima mjesec dana, ništa joj nismo uzeli, čak ni tetrapak mlijeka. Cijelu noć je ležala na podu. Voda je došla, a nismo imali kante da napunimo. Nismo se mogli ni oprati. Iz Deir al-Balaha izvještava Tarek Abu Azum. Nema naznaka da se žestina izraelskog rata protiv Gaze smanjuje. Šta više, opet svjedočimo znatnom intenziviranju zračnih udara i bombardovanja, prvenstveno u izbjegličkom kampu Džabali i gradu Bejt Lahi. Svjedoci su potvrdili da je u Bejt Lahi izveden zračni udar na grupu palestinaca i da ih je 6 ubijeno, dok civili koji su ostali u Džabali, naročito u istočnim dijelovima kampa, navode da je došlo do ozbiljnog incidenta i da su vidjeli izraelske helikoptere kako slijeću i odvoze žrtve. Čini se da se borbe i dalje vode u tom kampu koji je postao groblje za porodice koje su odbile pobjeći iz njega. Intenzivirani su napadi na druge dijelove pojasa, uključujući grad Gazu, gdje je 3 palestinaca ubijeno u napadu na četvrt Saftavi. U centralnom dijelu pojasa u izbjegličkom kampu Nuseirat pogođena je jedna stambena zgrada. Nakratko smo obišli to područje i vidjeli razmjere razaranja. Građevine su sravnjene, na ulicama je veliki broj tijela, a civili pokušavaju pomoći da se teško ranjeni sklone, jer im timovi civilne zaštite i hitne pomoći ne mogu pomoći. Za sada znamo da je u najnovijem napadu ubijeno 5 Palestinaca. Razaranje u toj oblasti je enormno, a naznaka da će se intenzitet izraelskog bombardovanja smanjiti nema.